sad smo... I on uvijek za jebaje ljude. Izbora svoje Hrvatska demokratska zajednica ostvarila vrhunski rezultat, ali da je još jedna stvar bitna što se željelo oba puta da radi za građana Šibensko-kninske županije, da je prioritet na Pauka, pa iza toga ćemo da vidjeti, ali kao bivši. Drage moje Šibenčani, ja zaista neću puno govoriti, zahvaliti svima vama koji ste došli, pozdraviti u prvom redu predsjednika stranke i premijera. I još jedno, nalazimo se na Poljani i vratit ću se nepunih godinu dana unazad. Kad smo otvarali Poljanu, vratili je građanima, zašto kažem vratili? Vratili smo plato, vratili smo šetalište, vratili smo mjesto naših susreda i poznanstva. Nastavimo ovu sjajnu priču zajedno, ne samo u Šibeniku, nego i u županiji i u našoj državi, jer mi definitivno kao narod, kao država, a naravno a kao jedinice unutra, napredujemo i postajemo sastavni dio. Hvala svima u nama. Ove županije koji ste ovdje, uvaženi predsjedniče naše stranke, zahvala vama na dolasku, a pogotovo vama, dragi prijatelji, na spontanom okupljanju, a imamo se i radi čega okupiti. U nedjelju je važan dan, u nedjelju potvrđujemo sve ono što smo radili ove 4 godine, zašto smo se zalagali i Željko i ja i druge moje kolege i u Vodicama i u Kninu i u Rogoznici. Priču o razvoju, o stabilnosti, o napretku, o projektima, o otvorenosti, o transparentnosti, o davanju duha, o davanju svega onoga što imam u sebi, ovoj županiji i ovome gradu. S druge strane, imali smo priču o zaplitanju nogu, imali smo priču o nekakvim idealizacijama samo jedne opcije, samo jedne stranke, imali smo priču koja je bila lažna u samoj svojoj srži, priču koji nije pratio ama baš nikakav program, ama baš nikakva crtica, ovo ste napravili loše, mi bi ovo napravili bolje. Postojala je samo jedna prazna priča koja se svodi na to smijenimo, iskinimo, mijenjajmo Gorana Pauka. Dobar večer svima, sve vas lijepo pozdravljam i drago mi je da ste u ovako velikom broju večeras ovdje na Poljani, koja je predivna, koja je plod rada i gradonačelnika i župana i svih nas koji volimo Šibenik i koji smo ponosni koliko se Šibenik u mandatu Željka Burića u proteklih 8 godina transformirao na bolje. Uvjeren sam da će velika većina Šibenki i Šibenčana u nedjelju na Dan državnosti dati povjerenje i našem gradonačelniku za njegov 3. mandat, koliko ja znam, ni 2 mandata nikom Šibeniku nije imao do našega Željka Burića, a 3 mandata je tek njegov 3. pred onaj 4. Prema tome, pozivam vas da mu date veliku potporu. Željko je ozbiljan čovjek, ugledan čovjek, ugledan kada gledam širu sliku gradonačelnika diljem Hrvatske, a iza njega stoje postignuća, stoje rezultati i zajedno sa svojim timom i većinom u gradskom vijeću uvjeren sam da ću imati još projekata koji će poput revitalizacije šibenskih tvrđava, pored niza projekata u pogledu gospodarstva, u pogledu infrastrukture, u pogledu kulture, u pogledu svega onoga što je identitet grada Šibenika. I zato mu želim uspjeh i uvjeren sam da ćete vi svi zajedno u tome u nedjelju pomoći. Također, zadovoljstvo mi je da sam danas ovdje sa širim krugom vodstva Hrvatske demokratske zajednice. Sa mnom je ovdje i potpredsjednik stranke i ministar prometa Oleg Butković. Sa mnom je politički tajnik i potpredsjednik Sabora Ante Sanader. Sa mnom je i glavni tajnik Bruno Katičić. Došli smo na poziv predsjednika županijske organizacije Nedjeljka Dujića i našega župana ovdje u Šibeniku Gorana Pauka da zajedno sa vašim ministrom u vladi, sa jako kvalitetnim, izvrsnim mladim čovjekom koji je dao jednu novu svježinu, novu kvalitetu nakon što je bio dekan veleučilišta ovdje, a to Ivan Malenica, damo ruku podrške i ruku
nade i ohrabrenja za Gorana Pauka u drugom krugu. To govorim zbog Gorana koji je u svom mandatu, u protekla tri mandata kao župan, radio ne samo za Šibenik, on je radio i za Knin, radio i za Drniš, radio i za Skradin, radio i za Vodice, radio i za sve općine na ovom području. Nema ministra koji sa Goranom nije gotovo na tjednoj bazi na telefonu kako da se pomogne ili kako da se riješi pojedini projekt ili učini dodatan napor za razvoj Šibensko-kninske županije. Goran ima veliki ugled među svojim kolegama župani. On je već niz godina i predsjednik Hrvatske zajednice županija. On to nije dobio po nekoj rotaciji, nego je dobio jer su njegovi kolege prepoznali koliko toga je uradio za Šibensko-kninsku županiju, koliko toga je spreman poduzeti da kvaliteta života ljudi ovdje bude još bolja. Govorit ću samo tri crtice. Prva, mi smo reformom financiranja lokalne i područne samouprave, a Goran je tu bio jedan od najvećih zagovornika od svih čelnika lokalne samouprave u Hrvatskoj. Kad smo razgovarali na početku našeg prvog mandata, rekao je Andrej, molim, bitne su nam dvije stvari. Bitna nam je funkcionalna decentralizacija i bitna nam je fiskalna decentralizacija. Prevedeno to znači, dajte nam, delegirajte nam više ovlasti i omogućite nam veće prihode. A što smo mi napravili? Donijeli smo novi zakon o financiranju lokalne samouprave koji je Šibensko-kninskoj županiji, gradu Šibeniku, ostalim gradovima i općinama omogući u odnosu na 2017. 45% prihoda više nego prije 2017. I s time smo ostvarili taj ključni cilj da su i županija i gradovi i općine postali ozbiljni akteri. Ovi izbori imaju smisla, a njihove nadležnosti su osnažene integracijom ureda državne uprave upravo u županiji. Ta dva temeljna cilja koja su ključna postignuća naše vlade kada je riječ o politici regionalnog razvoja i tijesnoj suradnji sa jedinicama lokalne i područne samouprave je u našim internim razgovora inicirao upravo Goran. I od tih inicijativa imaju koristi svi u Hrvatskoj. A pritom smo u ovom vremenu krize, u vremenu pandemije COVID-19, zajedničkim naporima očuvali radna mjesta u ovoj županiji. Mi smo u ovoj županiji dali 215 milijuna kuna za plaće preko 12.500 radnika. Tih 12.500 ljudi je zadržalo svoje radno mjesto, osiguralo egzistenciju svojoj obitelji, njihovi poslodavci su premostili ovu neviđenu krizu globalnih razmjera i na taj način pokazali kako i vlada, i županija, naravno grad, stoje iza svojih građana, stoje iza svojih radnika, stoje iza svojih poduzetnika. A pritom, ono što svi jako dobro vidimo, prije 10-15 godina djelovalo je kao da je Šibensko-kninska županija i Šibenik malo zaostao za Splitom ili za Zadrom. Danas to, dragi prijatelji, više nije slučaj. Šibensko-kninska županija je ugovorila 2 milijarde kuna vrijednih projekata iz različitih europskih fondova, a to je na prvi pogled transformiralo i županiju i Šibenik. I zato u nedjelju birajte stabilnost, birajte ozbiljnost, birajte pouzdanost. Ne povodite se za praznim parolama koje će na varijantu neke promjene iznijeti čuda sutra. Ne, neće. Neće biti ništa moguće bez kvalitetnih ljudi, ozbiljnog tima i prave suradnje sa vladom Republike Hrvatske, sa kvalitetno pripremljenim projektima, sa onima koji će biti ukopčani gotovo kao mobitel od prvog trenutka nakon proglašenja izbora. A to, po mom dubokom uvjerenju, znaju i mogu i Goran i Željko, a na nama je svima da im u tome u nedjelju na dar hrvatske državnosti pomognemo. Hvala vam i do pobjede. Ja sam sad došla.